Ovo je nevjerojatna priča o blaženoj Conchiti od Isusa, meksičkoj majci, supruzi mističarki, čiju su poruku odobreno od crkve. Njezin život i vizije poziv su svima nama da se probudimo, molimo i pripremimo za duhovnu obnovu svijeta. Blažena Conchita, rođena 1862. bila obična žena s izvanrednim pozivom. Kao majka 9 djece, supruga i osnivačica dviju vjerskih zajednica, živjela duboku vjeru usred svakodnevnih izazova. Njezina svetost potvrđena je 2007. kada je Papa Franjo odobrio čudo ozdravljenja mladog oca po njezinu zagovoru. Ona je primala mistične poruke od Isusa. Jedna od središnjih poruka koje je primala od Isusa tiče se snage patnje, a Isus je otkriva. Ako ne sjedinjujemo vlastitu patnju s patnjama mog srca, ona je uzaludna, a vi gubite milosti goleme ljubavi. Zamislite to, svaka bol, svaki križ koji nosimo može postati izvor milosti ako ga prinesemo Isusu. Conchita nas uči da patnja nije kazna, već prilika da sudjelujemo u Kristovom otkupljenju. Da pomognemo spasiti duše. Isus je najavio novu pedesetnicu, silaska Duha Svetoga koji će obnoviti svijet. Isus je otkrio da živimo u posljednjoj fazi svijeta, eri Duha Svetoga, te govori: kad pošaljem svijetu novu pedesetnicu, želim da bude upaljena, pročišćena, osvjetljena svjetlošću i vatrom Duha Svetoga. Isus je dao Conchiti jasan zadatak, pozvati crkvu i svijet da mole za dolazak Duha Svetoga. Vratio se čak i papi, tražeći da se kršćanski svijet moli za Duha Svetoga, kako bi on obnovio lice zemlje. Poručio je: neka se cijeli svijet obraća ovom Duhu Svetom od dana kada je stigla njegova vladavina. Ovo je poziv nama da molimo, činimo pokoru, proljevamo suze i gorljivo želimo njegov dolazak. Isus obećava da će Duh doći, očitovan u svojim čudesnim učincima. Posebno snažna Isusova poruka o ulozi svećenika i crkve. Rekao je: spasiti duše, zapaliti duše, dovesti do savršenstva mora početi od korijena, od crkve mojim svećenicima. Sjedinimo sve patnje s Isusovim srcem. Svaki trenutak, bol, žrtva može postati dar ako ga prinesemo Bogu. Molimo za dolazak Duha Svetoga. Molitve, pokora i gorljiva želja ključni su za novu pedesetnicu. Posvetimo se Duhu Svetom. Zazivajmo ga, dođe Duše Sveti i obnovi lice zemlje. Podržimo svećenike molitvom. Blažena Conchita ostavila je poruku nade. Svijet može biti obnovljen, ali to počinje s nama. S našim srcem, s našim križevima i našom molitvom. Svatko od nas može biti dio Božjeg plana. Živimo za Krista i molimo za novu pedesetnicu koja je pred vratima. Pa se ova poruka nadahnula, lajkajte video, preplatite se na kanal i podijelite ga sa drugima. Nek nas Blažena Conchita vodi prema Duhu Svetom i novoj eri Božje ljubavi. Molimo zajedno za mir i obnovu svijeta. Bog vas blagoslovio.